Ja sam Dalija Alić, imam 20 godina i studentica sam Akademije dramske umjetnosti u Zagrebu. Upisala sam produkciju audiovizualnih i izvedbenih umjetnosti i u slobodno vrijeme se bavim različitim stvarima. I naravno, kao svi ostali vršnjaci mojih godina, imam snove, ali ih pokušavam zapravo i realizirati. Mislim da kad imaš 20 godina, se trebaš suočavati sa nekakvom željom da budeš individualna osoba, ali i ograničenjima da to trenutno ne možeš biti. Pokušavaš zapravo probiti nekakve barijere, ali ujedno ne znaš kako ih probiti, kako izaći iz nekakvih ograničenja. Jer ti s 20 godina ne dobivaš dosta snage, materijala i znanja kako napraviti nekakve stvari koje bi jako postignuo i pokušavaš nekako uspjeti. Eto, osobno s 20 godina osjećam se kao da svako jutro trebam navlačiti zidove, izaći na faks, u društvo, u grad sa nekakvim obrambenim mehanizmima koji možda ne bi trebali postojati. Smatram da bi ljudi s 20 godina trebali biti puno otvoreniji i vjerovati ono što žele postići u svojem životu i pokušati nekako pronaći prilike. Jer sve prilike koje nam se nude su zapravo pretvorene i izgledaju kao nekakav trud, kao nekakav napor, kao nešto što na prvu ruku nije ono što bismo htjeli. Mislim da bi ljudi s 20 godina trebali puno više se dati u nekakve stvari i puno više ići prema onome što su zamislili. Mnogi upisuju nekakve fakultete, u ovo vrijeme su već na fakultetima i bave se stvarima koji možda nisu interesantne zato da bi u jednom trenutku u svojem životu mogli se baviti time, ali to je zapravo potpuno kriva logika. Zapravo, ono što se najviše promijenilo od moje 19. godine, prethodne godine mog života, je to što sam se uspjela osloboditi nekakvih barijera koje su me sprječavale u mom životu da doživim nekakve stvari, da otputujem sama u neki grad, da počnem shvaćati da sama trebam poduzivati neke stvari i da mi se neće sve dostavljati na pladnju. U principu, veliko pitanje koje mi se počelo nametati, koje je dosta orijentiralo neka moja razmišljanja u prethodnim godini, je da li je ovo zaista ono što želim nastaviti kroz cijeli moj život? Da li sam ja na pravom putu da se nastavim baviti ovime što sam započela? Jer svakodnevno mi se počinju javljati misli da li bih trebala otpisati selo i otići u Indiju, Tibet ili neki totalno drugi grad i probati početi nešto iznova, nešto sama ili nastaviti s ovime, davati nekakvu energiju ovo što sad radim i vidjeti kako će to dalje ispasti. U principu nekakva preispitanja i prepreke koje se javljaju, koje se nisu javljale tokom prethodnih godina. Dakle, kroz vrijeme koliko raste nekakvo moje znanje, koliko razbijam nekakve barijere, javljaju se nove primisli kako prošle godine, tako će i ove, iduće i tako dalje. Zapravo još kada sam bila u osnovnoj školi, suočavala sam se s time da nisam poput drugih, u smislu razmišljala sam drugčije, bila sam tvrdoglava, fokusirala sam se na neke stvari koje su meni osobno bile bitne, a kojima možda druge nisu. Kroz osnovnu i srednju školu sudarala sam se s drugčijim mišljenjima i to izrazito utjecalo na mene, jer vršnjaci nisu oduvijek prihvaćali ono što sam izgovarala, kako sam se ponašala i kako je to išlo kroz moj život. I upravo su takve stvari mene svakodnevno formirale da shvatim da kada te nešto boli da možeš iz toga učiti. Da jednostavno čovjek treba proći kroz nekakve traume, kroz nekakve i loše stvari i iskustva da bi upravo iz toga mogao učiti nešto što će mu kasnije dobro doći u životu. Upravo to što nisam bila prihvaćena od drugih me u neku ruku naučilo kako da ja respektiram druge, kako da se ja ponašam prema drugima i da kad vidim da nekome nešto ne odgovara, kako da postupim u toj situaciji. Upravo ti nekakvi problemi s kojima sam se suočavala me danas čine ovakvom osobom kakva jesam i formiraju moj nekakav cilj koji želim provesti u životu. San da jednog dana mogu pomoći drugima da ostvare svoje snove bez obzira što su drugčiji kao ljudi. To je upravo ono, taj smjer u kojem se želim kretati. Biti sposobna podići sebe na određeno mjesto kako bih drugima mogla pokazati da mogu ostvariti svoje snove. Samo da se trebaju potruditi bez obzira koliko su različiti kao osobe. To iskustvo i ostalo iskustvo kao na primjer putovanje u potpuno drugu zemlju gdje nikad prije nisam bila u životu, na konferenciji s ljudima koje nikad u životu prije nisam srela, gdje sam se suočila s tolikim izvlačenjima iz nekakve comfort zone. Upravo ta nekakva manja i veća iskustva, kraća i dulja su me formirala i
vjerujem da, da danas ne bih bila ista bez njih. Moja mama će slaviti 50 godina ove godine, za nekoliko dana. I ona je u principu od uvijek bila veliko dijete koje je trebalo odrasti u ovom svijetu. Ja znam da kad bi ona zaista mogla birati, da bi ona uživala u tome da je dijete što može imati nekakve, nekakve stvari koje se ne dopuštaju da ima kao odrasla. Jer treba se ponašati u okvirima, treba se ponašati s nekakvim principima i ostalo. Ona je izuzetno ambiciozna osoba koja može postići puno, ali situacije kakve jesu u našoj lijepoj državi jednostavno je onemogućavaju da se bavi time u potpunosti. Izuzetno ambiciozna osoba koja, s kojom dijelim neke sličnosti, samo što sam možda ja na vrijeme počela shvaćati da se trebam ponašati u okvirima ako želim postići nekakve stvari i ako hoću bolje proći u životu. U principu slični smo. Ja dosta preferiram kao osoba farsirati nekakve jednoroge patkice i sve te nekakve lijepe stvari koje unose pozitivnu energiju u svakodnevnicu, ali znam kada prestati i znam kada se trebam jednostavno transformirati i staviti zidove oko sebe. Danas žene u Hrvatskoj zapravo se ne nalaze u najboljoj poziciji kako bi se mogla nalaziti. Pokušavam gledati oko sebe i ono što vidim je, je nekakva ravnopravnost izvana na nekakvoj površini i tako dalje. Međutim, kad se malo dublje uroni nekakav problem, može se vidjeti da stvari nisu toliko idealne. Žene mogu puno više, žene mogu zaista potegnuti, kako u Hrvatskoj, tako vani i slično. Međutim, i dalje mislim da se njima ne daju tolike mogućnosti koliko se daju možda muškarcima. To se vidi prije svega u statistikama koje pokazuju da žene u upravnim odborima izrazito malo, dakle stakleni strop u Hrvatskoj još uvijek postoji i to je tema koja se nedovoljno obrađuje. Dakle, statistički podaci o položaju žena u Hrvatskoj nedovoljno su dostupni, ne pokazuju se mladima, nedovoljno se priča o njima i smatram da bi se to trebalo podići kao nekakva tema u današnjem društvu koja će osvijestiti tu problematiku. Danas naravno je bolja situacija nego što je možda bila ne znam koliko godina prije, ali i među mladima kada se daju nekakve prilike i slično, uvijek postoji ta nekakva misao, neki kutak u glavi koji će smatrati da ej, on je ipak muško, možda određeni poslovi budu bolje za njega. Pogotovo recimo u filmskoj industriji koju se ja nalazim, za koju se educiram, također vidim nekakve razlike. Zašto montažerka ne bi bila apsolutno fantastična u svojem položaju? Zašto ne bi snimateljica bila fantastična? Nije da mora nositi 30 kg na ramenu, već je bitno kako će to formirati, koju će misao, simboliku prenijeti. Dakle, danas žene, nažalost, nisu posve ravnopravne, ali postoje tendencije da se to popravi i to je ono što me jako veseli. Za 10 godina se vidim kao osoba koja je otišla izvan ove zemlje u potrazi za prilikama koje će mi omogućiti dobru financijsku situaciju, mogućnost da se skrbim za svoju obitelj, ali i da mogu pomoći drugima. Ne mogu, nažalost, u svojem vlastitom gradu gledati neke svakodnevne stvari koje se događaju. To su ljudi koji kopaju u potrazi za flašama, to su ljudi koji prosjače na ulici, ljudi koji nemaju dom, a trebali bi imati dom. Jednostavno ne mogu to gledati. To je jedan od razloga zašto želim otići van i omogućiti svojim roditeljima nekakvu egzistenciju, jer znam da mirovine možda neće postojati za 10 godina, ne znam kakva će biti situacija. To je samo jedna od stvari koje želim realizirati. Želim imati svoje konja, želim imati neki ranč u planinama, totalno izvan civilizacije. Želim pomagati mladima u Hrvatskoj, u Aziji, u Africi, u zemljama gdje postoji toliko potencijala u mladim ljudima, ali on nije prepoznat. Zbog nekakvih obrazovnih struktura, zbog nedostatka financija i slično. Dakle, vidim sebe kao osobu koja pomaže drugim ljudima da prepoznaju potencijal u sebi i da znaju da ga mogu realizirati. Također želim putovati svijetom jer sam svjesna činjenice da upravo razbijajući nekakve okvire i comfort zonu zaista možeš spoznati svijet onakav kakav je. A to je puno više nego što nam se zapravo ovdje nudi. Puno više nego što mi svaki dan razmišljamo, šećemo, prolazimo i sl. Svijet je toliko velik, lijep i predivan, a mi ga ne možemo vidjeti samo zato što ne želimo izaći iz naših kutija, iz naših zidova, ne želimo poznati toliko različitih i predivnih ljudi i jednostavno otploviti u nepoznato, otpisati neke stvari i
pripremiti se na nešto potpuno novo i lijepo.